sreća što prije godinu i mjesec dana da ćemo doći da bi krenuli operaciju Oluja 2. Možda je među vama bio i skeptika, ali to nije grije. Došli smo ovdje danas da se pokrene Oluja 2 u operativnoj izvedbi. Naravno, ona je politička. Prava Oluja je isplanirana mjesec, godinu i dva mjeseca ranije. A ova politička gotovo isto. A kako smo mi izdali operaciju po Oluja? Što smo postali? Što smo postali, recite? Tako je. A što ćemo danas postati? Ali se treba i znati pobjednički ponašati. Dragi moji Hrvatice i Hrvati Hercegovine, najvitalnijega i najslušnijega dijela hrvatskoga naroda. Mi zaboravili smo ponašati se pobjednički i prepustiti smo drugima. Vi se ovdje pitate kako ćemo pomoći. Ne može se dok se ne promijeni stvar u Zagrebu. Napisana je strategija. Kao što je napisana i Oluja bila. Stvar se ne može promijeniti ako se ne promijeni politička scena u Hrvatskoj i Zagrebu. Tek onda možemo biti. Ovdje je savez. Čuli ste prije godinu i mjesec dana da je Dobrehovo načelo jer savez znači ljubav. Ljubav za Hrvatsku. Nikakva koalicija nije. Koalicija je interes, nažalost, najčešće za vlastite probitke. A savez, Dobrehovo načelo, znači ima li među ovdje ovo gotovo jednom bojnom 10 nevinih. Uvjeren sam da ovdje ima 22 nevinih. I to je ta snaga. Znate mi što znači jedna bojna, udarna koja može ovu političku žabokrećinu promijeniti? Od danas u Hrvatskoj i ovdje u Bosni i Hercegovini neće ništa biti isto. Pred vama sjede zapovjednici. To su zapovjednici. Bilo je lako isplanirati operaciju Oluja, jer je tada hrvatski narod imao postrojbi koliko je god trebalo. Danas u ovom političkom bitci za ovim zapovjednicima trebate vi. Vaš glas. Da vi išli u pobjedu i konačno ga oslobađate. Zašto govorimo ovakvim rječnikom riječi boji? Pa iz jednog prostoga razloga što je Hrvatska izložena unutarnjoj agresiji. Jer je danas u Hrvatskoj blokirane sve stvaralačke snage. U Hrvatskoj su danas zaustavljene, blokirane i ne funkcioniraju sve institucije osim jedne. To je katolička crkva i zato je tako napadnuta. Ali udariše na nešto što je na čvrsto stijeni. Po Matejevom evanđelju. Stvari se ne mogu promijeniti, ne možemo doći do slobode, ne možemo imati demokraciju ako nemamo pobjedu. U ovih 14 godina jedna i druga stranka ove koalicije, ne savez, su provodile unutarnju agresiju. Ona se samo može provoditi. I sada, ja vas molim, znate ko se samo može, budite vojnici ovih ovdje zapovjednika, budite ono što jeste i uvijek bili najvitalniji dio hrvatskog naroda. Budite kao što ste bili 90-ih, oni koji su probijali, a vodio ih dr. Franjo Tuđman. Nemojte slušati što vam govorim. Koliko lažnih proroka ima?
Koliko se smatni teretima vi se poklanjali politike u 14 godina? Nemojmo dozvoliti da ko izabrani narod lutamo pustinjama. Jer je u našim rukama, u vašim je. Budite ta postrojba koja će promijeniti. I nakon 25. ovoga mjeseca stvari neće biti iste. Jer savez nije bilo kakva politička opcija. Ona je, kao što govori samo ime, ljubav za Hrvatsku. E, ako u pitanju ljubav, onda da li Hrvati, kršćani, daj na kraju ti pobjedlije. Nemojte da u ubici, sutra se pitamo ovdje vi Hrvati u Hercegovini, a i Bosni i Hercegovini kao cijelini. Može li se promijeniti? Može, mi ti koji mijenjamo, nema ko drugi. I zato vam ništa ne, skupa ne preostaje, jer ovo što će biti 25. je prva dionica od tri operacije u Oluje 2. Ovo je njezina operativna izvedba. Ovdje je najavljena i odavde kreće se u tu izvedbu. Riješio se stvar u Zagrebu, riješio se ovdje i u Bosni i Hercegovini. U ovome trenutku, to nećemo govoriti, samo jedna napomena. Na sklonost, kao što je bilo 90. ova geopolitička slika. Mi smo odabrani, ne izabrani, nego odabrani, jedan sam izabran narod. Da zaustavimo na ovim prostorima jugoistoka Europe i problem Rusije i problem Turske. E pa sad, moji dragi Hrvati, Hrvatice, Hercegovine, hoćete vi ustupiti, jer vi ste prezviđe obrane toga da u neugru na vaš polja ne dođe Turska. E, takva politika treba u Zagrebu, a to su i ljudi za pojedinice kojima se govori. I za kraj, ovo. Bože, čuvaj Hrvate Hercegovine. Bože, čuvaj sve nas, jer mi ćemo čuvati Hrvatsku i čuvat ćemo i Bosnu i Hercegovinu i Hercegovinu. Hvala vam.